Male i srednje općine i gradovi diljem Mediterana sve više su izloženi klimatskim pritiscima, a često nemaju znanja, tehničku stručnost, pristup kvalitetnim podacima ni financijske kapacitete za razvoj učinkovitih lokalnih energetskih i klimatskih strategija. Iako imaju ključnu ulogu u zelenoj tranziciji, prijelaz političke predanosti na konkretnu provedbu uglavnom je otežan. No, tu je Logreener s jedinstvenim skupom alata koji objedinjuje metode i rješenja za održivo i sveobuhvatno lokalno energetsko planiranje. Temelji se na alatima i pristupima kreiranim kroz ranije uspješne Interreg projekte Compose, Prismi i Local for Green. Projekt je usmjeren na jačanje kapaciteta općina i gradova te relevantnih lokalnih dionika, od lokalnih i regionalnih vlasti do energetskih stručnjaka i javnih institucija, koje uključuje u oblikovanje vlastite energetske budućnosti kroz pristupačan i holistički pristup. U Hrvatskoj je kao ogledni primjer u projektu sudjelovala Duga Resa u Karlovačkoj županiji, grad s nešto više od 10.000 stanovnika. Kroz korištenje ovoga alata oni su dobili nekoliko stvari. Naravno, među prvima će koristiti besplatan softver kojim će si sami moći napraviti projekciju i planove svojih energetskih potreba, a ono što je jako zanimljivo da smo upravo na primjeru Duge Rese isprobali 3 modela, 3 scenarija. Dakle, prvi kada ne bi učinili ništa. I onda se jasno vidi koliko troškovi rastu, koliko energetska ovisnost raste, koliko ako ostanu na klasičnim izvorima, koliko će to opterećivati njihov proračun. U preostala 2 scenarija ugrađene su sve moguće investicije i mogući izvori alternativnih energija. Treći ili srednji scenarij pokazao je što mala precizna ulaganja u nekoliko ključnih točaka mogu promijeniti i unaprijediti. Upravo tu se vidjelo kolike bi bile realne uštede za gradski proračun kroz poticanje kupnje električnih vozila, postavljanja solara i dizalice topline na javne i privatne zgrade te instaliranje solarne elektrane uz moguće instaliranje dodatnih kapaciteta kroz agrosolare. Tu se pogotovo pokazao benefit korištenja jednog dijela Logreener alata, poglavito Prismi dijela tog alata, jer je on posebno podesan za analizu satnih bilanci energetskog sustava. Kad se koriste lokalni obnovljivi izvori energije poput solarne energije, znači fotonaponskih elektrana, ovo se pokazalo posebno značajnim iz razloga što u budućim scenarijima, primjerice u godini 2030. ili 2050. naš energetski sustav mora raditi na variabilni obnovljivi izvor energije poput sunca, što znači da moramo također koristiti neke tehnologije poput dizalica topline u kućanstvima za grijanje, električnih vozila i njihovih baterija pogotovo sa pametnim punjenjem u cestovnom prometu, ne bismo li na taj način dekarbonizirali druge dijelove energetskog sustava, ne samo proizvodnju električne energije. Kroz projekt Logreener s predstavnicima Duge Rese proveden je prilagođeni trening program koji je uključivao sudjelovanje na projektnim događanjima i ciljane sastanke. Zajednički se radilo na prikupljanju podataka, razradi scenarija i definiranju mjera koje se na temelju analize i primjene Logreener alata mogu ugraditi u lokalne strateške dokumente poput SECAP-a kao mjere prilagodbe i borbe protiv klimatskih promjena. Sve općine i gradovi u Hrvatskoj mogu od Lider mreže Hrvatske i drugih partnera na ovome projektu dobiti ovaj softver na potpuno besplatno korištenje. Logreener skup alata omogućuje našim lokalnim vlastima da izrade akcijske energetske planove koje će koristiti u budućnosti, te vrijednost projekta vidim u tome da će se ti isti alati moći koristiti i na drugim obalnim i otočnim područjima. Alat se pokazao jako koristan i učinkovit i svakako ga preporučili i ostalim jedinicama lokalne samouprave da ga koriste u svom radu. Logreener skup alata pruža mogućnost jedinicama lokalne samouprave na Mediteranu da svoje strateške zamisli prevedu u stvarnost na besplatan način koristeći alate proizvedene u Europskoj uniji i surađujući sa svojim građanima i gospodarstvenicima ne bi li postigli čisti i održiv Mediteran. Logreener. Zajedno gradimo održivu budućnost naše zajednice.